u uh, sunji je tad žarko peša bio zapovjednik obrane tad je žarko peša bio zapovjednik obrane i sunja je bila u vrlo vrlo teškom to je bio džep stanju. s druge strane mi smo ale. sa ivanom bobetkom kratko, kratko ovoga, u sisku se našli dobili zadaće i za, mislim načelno kazano zadaća je bila preć savu ovoga, brodom odnosno čamcima, čamcem i, i tamo ne Ovaj, e, I tamo se javiti zapojniku peš kojeg sad prvi puta upoznajem. Šta Peša kaže? Jel vam daje neki zadatak? sad. E, peša je... Jel, bio, postoji li crta obrane? Jel ona već tamo na pruzi? Ona je, ona je bila niže pruge, ali smo ju pomakli na prugu. Znam da smo, jel, spominjali ono moje preslačenje. E, ajde, ajde sad, gledatelji ne znaju ništa o tome. Pa, pa ne, e, dakle morali smo znati šta imamo s druge strane e, fronta e, informacije koje smo od tako zvanih tada obavještajnih struktura naših imali su bile apsolutno nesigurne ne ja sam se u dogovoru sa žarkom presukao u jednu staricu što bi rekli zagorci s Pinklecom na, na, na leđima sam prešao prugu između njih da me niko nije ni pogledao odnosno nešto, nešto prije e, Proveo sam tamo dva dana, dan i pol. Jer su dozvoljavali domaćem stanovništvu da dođu da nahrane, ne znam, koke, da, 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 da blago i tako dalje. Mislim, vi ste, pretpostavljam da, da vam je određeno u koju, u koju će se, ćete se objekt Da, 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 sve, sve, da, sve, sve, sve. I na kraju krajeva ja sam se, oni su mene vidjeli, cijelu to popodne, do sutra dok se nisam vraćao natrag, a nisam išao po noći, nego opet po danu. Da, da me svi vide ovoga, niti me je kopitao šta, niti me je, je zazivao, niti kontrolirao u tih dani pol vidjeli ste jesu tamo bili da, ročnici, rezervisti a pa, rezervisti, četvrici. sve rezervisti nikakvi ročnici, ne ne znači domaći ljudi to su bili domaći ljudi i bile su postrebe dovedene i kad sam se vratio mi smo se samo sredili sa onim s čime smo raspolagali, Peša je sakupio sve što je imao na raspolaganju. Znači, dobro smo ih mirobacki poklopili, jer nitko nije ni očekivao da ih je toliko i da su na toj, na toj tim i tim pozicijama po selu. A cijela crta se pomakla apsolutno iza pruge ovoga koju do tad nismo kontrolirali, ne. Obavještene informacije, dakle, pokazale su se netočnim. Oni su govorili da je manje ljudi. Govorili su da je manje ljudi, da je manje ljudi i da u načelu to ne treba dirat. Znači neka bude status quo. Znači, do, dobro nam je ovako, do, dobro da, da ih nema previše, međutim, oni su se spremali um, na akciju koja bi, mislim, teško je bilo šta pretpostavljat, koja bi po mom nekom mišljenju, s obzirom da sam znam šta smo mi tada imali, koja bi mogla proći sa možda nekoliko oklopnih ovoga sredstava, praćeni pješaštvom, da, jer smo bili već u džepu. Tamo. Pa da, mislim, sami mislim. taj psihološki moment vojnik govorimo... cijelo vrijeme Samo u glavi ima da je... A ne govorimo o prugi o željezničkoj stanici. Ona je tu bila i ona je bila cijela razorena, za nju svi znaju. Govorimo o prugi koja je odvajala Dakle, teritorij kojeg smo mi kontrolirali u odnosu na teritorij i ta sela koja su bila u većinski Hrvatskoj. Znači, do, o dosta širokom pojasu, par o, kilometara. Od nekoliko boje. kilometara, da, da, da. Ne, ne u prugi o ženičkoj stanici, da, da, da. koja je popularna e, i zna da, to, se to da je, sam ja i mislio. I tamo smo bili, i tu sam ja prošao ispod vagona, i niko, a, a, a tu pa nikoga nije bilo preko. A pričalo se da su tamo jaki i tako dalje. Međutim, nama nije trebalo ići ispod tih vagona i prelazit. Dalje jer je to bio vrlo težak teren, zarastao i tako dalje. Mi smo sa ove strane pruge, imajući štit od vagona koji su onako tu bili, ovoga bili puno sigurniji i i, i moćniji za Da, ma ne bi mogli ništa ni napraviti, samo ne. bi se uklinili na kraju ne. krajeva. Samo sam jednog dana e, sa pešom razgovarao. Znate, e, ovaj borna te, teško je neke stvari pričati ne samo ja, nego masa naših prijatelja, bez obzira, vojnici, časnici, dočasnici, generali, ne znam, uh, za neke situacije u kojima smo bili, koje graniče sa, sa doista neistinom, mi više ne smijemo nikada ispričati, jer nemamo živi svjedoka. Peše više nema. Da. Ja mogu sad o, o, sa vama... Dobro, za ovo postoje svjedoci. Bili su i Nikola Horvat, ovaj dečko što je sa, iz Francuske došao sa ovim Danielom, današnjim šefom Soje i mnogim dečkima koji su izvana došli. Pa je bilo tamo policije, tako dalje. Praljka više nema. Da. Znači, mi neke stvari koje smo tada dogovarali, radili i napravili. Da, neko će reći glega. Ne, neko će reći glega. Šta ovaj priča?